Jutro je. Još jednom Vukoljin stan se usijeli. Ovdje sam sinoć konačio. Malo sam nešto radio, nisam ovo zna šta puno, vidi se. Ali to je bolje nego ništa. To je tamo iza ograde moje, Josuo. To sam ja radio. Vidite. Ovdje je ostao momak iz Đila ranjen. I ovdje su ga četnici ubili. Sad će on na ovom mjestu. Nađene su njegove kosti. Evo dala nešan. Dakle, mjesto gdje je izgubljena jedna duša. Rahmetno, koja gledaje, naš je čovjek, ja koga ne znam. Jedna žalostna uspomena na Vukoljin stan i na prokletu 95. godinu. Dakle, Vukoljin stan je prohodan. Dokle vidit ćemo. Selam sa usijeli. Trešnja koja tek s koje je spao behar. Ova trešnja bude sve do septembra. Skoro cijelo ljeto. Vidite ove drugi. Ovo ima samo na Vukoljinu stanu. Pogledajte. Znam da buku volite vidjeti. Ja. Opet trešnja. Dakle, čari Vukoljina stana. Nema to nigdje više. Evo opet trešnja vidite. Ali i nema ko ni brati ni jesti. Čak ni ptica nema ko prije.
Mulin Jargovan još uvijek je živ. Ovdje se noću 5. maja 2003. godine. Dakle, prvi konak na Vukovnom stanu posle rata bio je ovdje. Pogled na Gornju Poljanu dalekovodom koji ide iz Višegrada za Tuzlu. Ko voli prirodu, tu je. Neko dole ima s kamionom u sjeli. Izgleda dva. Možda muli. Nije li Bog dao. No jesi, najvjerovatniji. Evo njihove kuće. Planine. Pogledajte. Pogledajte gdje to ima. Pogledajte.